cilj ovog projekta je da uštede jeli, budu više veće. Taj novi sustav bi trebao imati za cilj da se u svim našim tvrtkama na kojima će se implementirati, to prvenstveno biti na HAC-i autocestu Rijeka-Zagreb, dođemo do novih ušteda, do novih jeli, financijskih sredstava kako bi čitav taj dug zajedno sa svim reformama, odnosno svim mjerama koje se provode u samim tvrtkama rezultirale da mi možemo sve te dugove vraćati, jeli, a to je naravno nam olakšalo izdavanje obveznica i ovim financijskim restrukturiranjem koje smo već ušli. Dakle, mi se nalazimo 13 godina od implementacije prvog ECA u Hrvatskoj. U ovim godinama, u proteklim godinama, povijesti često puta su razmatrani različita uzdanja. Ja bih samo ovdje pod pozadine podvukao jednu kratku crtu i rekao jednu stvar koju se razmatruje četiri tehnologije, vinjeta nije tehnologija, već vremenski sustav naplate. Hrvatska se nalazi u sustavu naplate po kilometru, takvi su naši poslovni uvjeti, još dalje imamo visoku zaduženost i takvi su kreditni uvjeti, te iz tog puta, s obzirom na visoku sezonalnost prometa u Hrvatskoj, velik broj turista, od kojih preko 85% dolazi cestovnim